ideja i ljudi Zagor kakva ima svoju prostoriju ovdje u Saboru. Kako vas se dojmio i kolegice isto tako, ovaj slučaj koji je prilika pažnje javnosti, emisije na HRT-u, hvatanje za grudi Zagorkinog spomenika, je li to loša šala ili nešto više? Ali da može kolegica, ja sam gledao tu emisiju koja je bila inače vrlo zanimljiva, vrlo gledljiva i utoliko mi je, moram reći, teže pala činjenica da je u pokušaju da se učini nešto duhovitim, zanimljivim, da se izmisli nekakva priča kao što se to najčešće događa, na ovakav način koji je u osnovi ipak izraz jednog seksističkog pristupa stvarima, jer ne bi bilo moguće reći da se prihvat, ne znam, Preradovića uhvati za grudi. Dakle, to ja mislim da je to bila loša poruka, da bi se trebali u to ime ispričati, jer svođenje žene na njezin fizički izgled je zapravo direktno negacija svega onoga o čem smo mi ovdje govorili kad je riječ o ženama kao onima koji mogu davati i daju, posebno kad je riječ o Mariji Juri Zagorki, koja je bila perjanica, prva novinarka i ne samo, nego žena koja je prednjačila u upravo tim emancipatorskim idejama i procesima početkom prošlog stoljeća. Dakle, nedopustivo loše, HTV bi se trebao neki način ispričati zbog toga, ali emisija samo po sebi nije bila loša, ali ovo je bila vrlo loša poruka. Ja sam se jučer odmah na društvenim mrežama očitovala na tu emisiju i na taj čin. Ja mislim da je to ispod svake razine. Mislim da Marija Jurić Zagorka upravo na svoj 150. rođendan tako nešto doživi od javne televizije na način da ju se predstavlja objektom seksističkih požuda, uistinu mislim da je dno dna svake komunikacije prema jednoj tako značajnoj velikanki hrvatske povijesti, prije svega borkinji za ženska prava, osobi koja se je morala iza pseudonima skrivati jer kao žena tada nije mogla pisati. Inače, za Mariju Jurić Zagorku puno sam više vezana možda od ostalih zastupnica jer je ona iz mog kraja, ona iz moje županije i svaku priliku koristim da promičem njen lik i djelo. I zapravo vam hvala na ovom pitanju. Moj apel prema svim kolegicama i kolegama, bez obzira od kuda dolazimo i kakve ideološke predznake imamo, da ovakve situacije osuđujemo, da tražimo isprike, jer šaljemo li dobru poruku mladima, šaljemo li dobru poruku... Javna televizija trebala bi imati zadaću ukazivati na ono što nije dobro, ukazivati i na neki način kritizirati to, a ne zapravo poticati i kao turističku ponudu nuditi seksističke sadržaje na hrvatskim velikankama. Evo, to je moj stav. Mora je ovdje ipak malo širi komentar, s obzirom da se širom svijeta sjaje dijelovi tijela raznih statua, spolni organi, penisi, grudi, stražnice, dakle, nije uvijek diskriminacija u pitanju, dakle, i spomenici muškog i ženskog predznaka su dovedeni do stanja usijanja. Ima ih takvih u Hrvatskoj, mnogo više negdje tamo na zapadu. Morali biti u pitanju samo diskriminacije ili jednostavno pristup koji je izvan naše prostore? Pristup javne televizije u ovom slučaju, ponavljam, nije dobra poruka. Spolni organi ili spolni atributi ili dijelovi tijela ne mogu biti turistički mamac za turističke vodiče i za
goste koje privlačimo zato što Hrvatska ima jako puno spomenika muških i ženskih. Što nam sutra slijedi? Da li ćemo sutra imati nekakvi novi slogan za Hrvatsku turističku zajednicu koji će se upravo na neki način bazirati na ovome što ste vi rekli? Ako to ljudi čine i ako je to u duhu nekakvih tradicijskih, turističkih, ali to ne treba javna televizija poticati, to ne trebaju poticati niti turistički vodiči, niti mediji, to ne treba biti dio naše kulture. Mislim da se mi iznad toga trebamo izdići, a da sve turiste koji dolaze u Hrvatsku trebamo pozvati da štuju Grgu Raninskog zbog onoga što je on bio, ili bilo kog drugog velikana, pa tako Mariju Jurić Zagorku, Milku Trninu ili neke treće osobe zbog toga što su bile, a ne zbog toga kako njihov kip izgleda i kako će ta fotografija koju će onda objaviti na društvenim mrežama njima možda omogućiti više lajkova i više klikova.